Cilj Trileniuma, cilj ideje Trileniuma je bilo napraviti web shop druge generacije. To nije jedinstven projekt, trenutno u svijetu je 80 nešto tvrtki koje pokušavaju napraviti slično. Razlika između Trileniuma i ostale konkurencije je što smo mi uspjeli riješiti kompletan background, znači bazu cijele te priče i što mi u stvari imamo platformu za retail, dok drugi u stvari imaju tek avatare, 3D svijet i takve stvari. Trenutno je online kupnja zastupljena u Engleskoj sa 12% prometa. Ona trenutno drži prvo mjesto u Europi. Iza nje se nalazi Njemačka sa nekakvih 9% prometa ukupnog online u odnosu na retail. Nekakav trend rasta postoji i očekuje se da bi do 2022. godine 30% ukupnog prometa bilo online. Po meni, bez novih tehnologija retail neće ni postojati. Dakle, oni koji se neće znati prilagoditi novim tehnologijama neće postojati u budućnosti. To nam se nama u Hrvatskoj vrlo često događa s našim gospodarstvom, da shvatimo kada je već prekasno da se nismo prilagodili i onda tražimo nekakva rješenja kada više rješenja za to ne postoji. Da smo novac koji smo uložili u brodogradilište, investirali u tehnologije nove, danas bi, ne da ne bi imali rupu u proračunu, nego bi vjerojatno imali na računu 50 milijardi kuna suficita i trenutno bi u Hrvatskoj se nalazilo barem jedno 200-300 tisuća ljudi iz regije koji bi radili ovdje od Slovenije do Bugarske. Trenutno je u svijetu velik manjak programera, pa tako i u Hrvatskoj. Dakle, programeri su vrlo tražena roba. Vi danas kada se pojavite u Palo Alto, recimo San Francisco, ona Silikonska dolina, pokušavate to napraviti bez vaših programera, zato što će vam netko ukrasti vaše programere u roku od mjesec, 2 ili 3. Dakle, programeri su danas jedna od stvari kojih užasno nedostaje na tržištu i koje pokušavate držati za sebe i skrivati ih, a ne pokazivati ih okolo. Poruka mladima stvarno je školujte se za programere, zato što je to posao u budućnosti. Naravno nije to za svakoga, ali tko god se razumije u matematiku i to kako je bilo dobro da se posveti programiranju.